Pula, odnosno, Gradsko vijeće je donijelo odluku o pokretanju procesa izmjene i dopuna prostornog plana grada Pule kao temeljnog akta koji uređuje prostorno uređenje na području našega grada i mi smo dakle te e, faze odradili. Sad dakle slijedi prethodna rasprava koja će biti dakle održana, odnosno biti će javna prezentacija 14. listopada ovdje u gradskoj vijećnici, a sve pisane primjedbe, prijedloge i mišljenja mogu se dostaviti u naš upravni odjel zaključno sa 29. listopadom i nakon toga normalno slijedi procedura e, utvrđivanja odnosno razmatranja pristiglih prijedloga i u sljedećih javna rasprava, nakon čega će normalno ići konačan prijedlog, pribavljanje potrebnih mišljenja nadležnih tijela, zaključno sa Ministarstvom prostornog uređenja i graditeljstva i u konačnici odluka na gradskim vijećnicima grada Pule o usvajanju izmjene dopuna prostornog plana grada Pule.